nadilazi. Možemo reći da možda svaki prevodilac, kao i svaki pisac, ne čini ništa drugo nego izmišlja svoju kimu. To nije moja misao, da ne mislim, ja tako lucidan, misao je zapisao naš veliki Anton Šoder. Dakle, svaki prevodilac ulica mora, dakle, izmisliti svoj glavni. To sam i ja sam uradio, više radim. Kada sam htio otići u Dublin, da bih mogao lakše prevesti taj roman, onda mi izdavač nije dao novac za taj put. Rekao da to meni ne treba, što ću ti Dublin, i ja sam onda nabavio veliku kartu Dublina, stavio na svoj zid i virtualno šetao po Dublinu. Ali gledajte, kad sam shvatio da zapravo to što ja radim, idem samo ulicama kojima je hodao Leopold Bloom, zapravo nije mi ni od takve koristi. Ja moram vidjeti te ulice svojim očima da bi onda znao o čemu se tu uopće radi, i tako sam i radio, premda imam i danas tu kartu još na zidu. Dok u potankosti individualizirani lik Leopolda Blooma konsubstancijalizacijom zaista izrasta u lik čovjeka uopće, totalnog čovjeka. Ako stignemo večeras govoriti od kojih je svih elemenata, od koliko Bloomova raznih, Leopolda pogotovo je sastavljen Leopold Bloom, dobijemo onda ovako čudesnu tvorevinu, fascinantnu tvorevinu kakav je lik Leopolda Blooma, u koji je Joyce naravno ugradio puno sebe, zato što je puno sebe ugradio u lik Stephena Dedalus. Le Dédale, na francuskom znači labirint. Da, Dublin je labirint. Kako se može izići iz labirinta? To znamo iz antičke mitologije. Imamo Ikara i njegova oca Dedala. Dedal gradi labirint, a Ikar ne može iz njega izići osim kako? Osim uvis. Ali taj put uvis plaća čime? Plaća padom, postaje crni uvijek. Iz labirinta, što su ga Židovima stvorili nacisti, moglo se izići samo ulic, kao što znate. Gledajte, nije ništa slučajno, Joyce je umro 1941. mogao nešto znati o onome što se događa u svijetu, premda je on hinio da ga ništa toga ne zanima. Nije htio znati ništa od politike svoga vremena. Nikada nije vodio nikakav politički razgovor, ni u Parizu, ni u Trstu, nigdje. Samo je svirao, pjevao irske balade, užasno mnogo pio, kad je mogao i kad nije mogao, i slačio se javno na trgu, recimo, u Trstu, a možda je to učinio i u Puli. Ovako, Pula, dakle, evo ovako, prevodio sam prema drugom Gablerovom izdanju. James Joyce, the correct text edited by Hans Walter Gabler and Wolfgang Stadt and Klaus Melchior with a new preface by Richard Ellman. Je Biblija, recimo, za samoga Joyce-a, Penguin Book in association with Bodley Head 1986. Početkom 1987. na tome nagovorio i privolio prevoditelj i izdavač Atko Cenković, budući da je nakladnik znanje trebao biti suizdavačem. Sklopio sam nakon toga ugovor s izdavačkim poduzećem Otpor Kešovani. Oni koji me nisu nisu čak plaćali mnokare ili honorar. Tako da mi to poduzeće koje je palo u stečaj još uvijek tu. Onda je u međuvremenu bilo palo u stanje stečaja i tada, pa je postalo sasvim neizvjesno hoće li prijevod ulica izići, tako prema sam ga ja predao već 1989. Izišao je 10 godina kasnije. Dakle, izišao je 1991. godine. Budući, tamo nisu htjeli poslati, to sam već rekao.
osjetio sam da moram ne samo hodati Dublinom, nego zapravo da moram misliti na Joyceov način, potpuno svjestan da Dublin u svemu tome nije samo Dublin, nego svijet koji je stoga nazočan i ostvarljiv i u mojoj sobi. Veliki francuski književnik Xavier de Maistre napisao je knjigu jednu ljudsku koju preporučujem, Putovanje po mojoj sobi. Bit će vam to jako zanimljivo kao, recimo, kreativni eksperiment. Pokušajte sjesti i opisati sve što vidite oko sebe u svojoj sobi, sa svim sjećanjima na svaku stvar, napisat ćete roman. Evo, ja nudim vam recept, evo, svi ćete sigurno nešto lijepo napraviti. Kolegica je prije govorila o kreativnim načinima pisanja ili stvaranja, a jedan od tih je upravo opisati stvari oko sebe, ne samo u sebi, nego i one koje su oko nas, pa je to također moguće. Gledajte, valja se dakle složiti s konstatacijom da je glavni lik romana Ulic zapravo jezik. Nije ni glum. Sve oni, pa se, gdje oni postoje? Nigdje. U realnosti nema gluma. Nema Stilena, nema Molly, osim u pismu. Ali Molly ne postoji, postoji Nora u pismu. Dakle, gdje oni u biti stvarno postoje? U jeziku. Jedino mjesto na kojem oni postoje, gdje se mogu ostvariti, jest jezik. Prije svega jezik originala. Ali, da bi oni mogli postati živi u mome jeziku, to je našem jeziku, lijepom hrvatskom jeziku, oni moraju živjeti u tom jeziku. To je posao, kako bih vam rekao, tvorca, stvaraoca. Morate se staviti u poziciju gospodina Boga. Morate stvoriti iznova, iz pepela, iz ničega, iz riječi koje dijelom razumijete, dijelom ne razumijete, iz riječi kojih dijelom nema u vašem jeziku, iz riječi kojih nema ni u engleskom, nego su nastale za potrebu. Toga istog stvaranja morate stvoriti svoje likove. Popis književnosti susreće se tu s apsolutnom hidrom koja iz pjesme, iz drame, iz eseja, iz priče, iz reportaže otkriva kako propovjed, kao opera, kao apologija ili kao rasprava. 100 likova se tu isprepliču, podudaraju se, govorimo o dijelu, od elegijskog jezika do argoa, juridičkog do pastoralnog, do religijskog do erotičkog, od znanstveničkog do suludog, kao da su svi prizvani nekom vječnom magijom. Naprimjer, samo 7. poglavlje uzor novinarske elokvencije sadrži ništa manje nego 96 retoričkih figura. Trebalo je sve njih poštovati i iznaći u hrsticu. Dakle, prostudirati ponovno cijelu retoriku. Ja sam je predavao na fakultetu studentima, ali trebao sam sve to ponovno nastudirati. Dakle, metonimiju, hijazam, metaforu, anaforu, sinekdohu, asinder, epiforu, anakolut, hiperbaton i tako dalje. Vidite, već sam vas zamorio samim ovim nabrajanjem grčkih pojmova, 10. poglavište, u boravištu sirena, tvori fugu, bez kanone. Trebalo je slušati Baha, čuti njegove, kako gradi Bach fugu i kako dolazi do onoga što Bach naziva stretno. Kada se sve tri teme, jedna za drugom trče prema onom krajnjem da. Dakle, trebalo je slušati Baha. Trebalo je puno toga naučiti, jer fuga sadrži thriller, rondo, staccato, presto, glissando, martellato, portamento, pizzicato, stretto, etc. Postoram i ne dopušta da navedem sve karakteristične primjere igre riječima s kojima sam bio prisiljen suočiti se i razriješiti. Ali da navešću vam jedan koji je, recimo, za prevoditelja ključan. Vi se sjećate mjesta kada Bloom dolazi u onaj pisoar dublinski i na zidu vidi natpis koji glasi Pus na ubijenicu. Nemojte, ne lijepi nikakve plakate. Netko je od, reklo bi se danas, gej populacije, prepravio taj natpis vrlo jednostavno. Post no bills.
Posle crkve između no je precrtao, pa je nastalo post 110, u Bills je skinuo donji onaj poluluk, pa je nastao poruka. Post pošalji 110 tableta. Sada, molim vas, imate pred sobom post no bills, post 110 bills i sada kako to prevesti? A da to bude Joyce. Da bude gotovo isto, a da nađete u hrvatskom rješenju. Vjerujem da sam ga našao. Moj prvi natpis glasi: ostavi čiste table te. Moj dodatak je dostavi iste tablete. Drugi primjer, vjerujem da bi s ovim i sam Joyce bio na drugom pak mjestu u igri je naravno, vi znate da u jednom poglavlju se vodi čitava rasprava do koje je Joyceu bilo jako stalo i naravno Stevenu Dedalus jako stalo o Šekspiru. Cijeli je jedno poglavlje šekspirološko, gdje se rasprava o Hamletu i tko je tu kome ko. Slijedom te zamisli ovdje u Uliksu je imate ovakvu igru riječi gdje jedan od likova kaže Anne Hathaway. Anne Hathaway je bila žena Šekspirova, kao što znate, ali Joyce pravi ovakvu igru Anne Hathaway. Znamo što bi to trebalo značiti, a pogotovo ako pomislimo malo i na novu. Recimo, to bi to moglo znači Nora Hathaway. She really had. Kako to prevesti? Ana, što bi se reklo, zna znanje, jer ima svoj stil, kad zapravo sebi predočimo što to zapravo znači. Ali, kako sačuvati konotaciju na Anne Hathaway? Tu sam se dosta naučio, morao sam malo dodati, ali vidjet ćete da nije taj dodatak bio bez vraga i da je bio uspješan. Ana hvata hej na svoj način. Ana hvata hej. Evo, približivši se, mislim, maksimalno zvuku imena i prezimena i sačuvavši to do čega mi je bilo stav.